izložbom. Prva, protekle su srijede otvoreni 13. po redu dani stvaralaštva u organizaciji udruge Art Studio iz Pule. Ovogodišnji dani stvaralaštva bit će organizirani uvažavajući epidemiološke mjere te donose ukupno 13 različitih programa. Tri izložbe, prva ovo koje smo otvorili večeras, koje otvara ove dane stvaralaštva, izložba prva, Nataša Krajinović, imamo 7 radionica za odrasle i 3 radionice za djecu. Što se tiče samo izložbi, znači Nataša Krajinović nam se predstavila sa lončarskim radovima napravljena na lončarskom kolu. 12. kolovoza otvaramo u Srpskom kulturnom centru izložbu Gordane Barborović Terra Histria, a 19. kolovoza u istom prostoru, znači Skuca, moju izložbu Ona. Što se tiče samih radionica, imamo radionice, znači koje svake godine imamo radionice keramike, imamo radionice batike, ove godine smo uveli, imamo radionice dekoracije keramike, nerijaža, fuzije stakla, radionicu lončarenja, s time što zbog velikog interesa smo otvorili još jednu grupu, znači 14. i 15. i 21. i 22. kolovoza u Vodnjanu. Znači cijela manifestacija se koji svake godine održava na području grada Pule, općine Medulin i grada Vodnjana. Radionice vode članovi Art Studija i njihovi iskusni suradnici Vesna Jaklin Pantić, Monika Petrović, Gordana Brborović, Rino Banko i Nataša Krajinović, a održavaju se u radionici Art Studio u Rojcu, Medulinskom 3NC-u, Pješčanoj uvali i galeriji Lođa u Vodnjanu. Nataša Krajinović predstavljala nam je izložbu prva, radove koji su nastali u 12 godina njezina sudjelovanja u Art Studiju. To su radovi nastali u lončarskoj tehnici, znači obrada gline na lončarskom kolu. Glinu koju smo koristili je bijela glina i smeđa glina, čak neki predmeti su miješano jedna i druga glina. Uglavnom su to nekakve vaze, padelice, zdjele manje veće, vaze sa malim uskim vrhom itd. Ovo je samo jedan dio, u stvari, tog većeg dijela. I evo, nadam se da ljudi koji su ovo vidjeli, da su stvarno mogli vidjeti nešto drugačije, nešto, jer kad ti to pogledaš na slici, na Instagramu, Facebooku i tako, to je nešto sasvim drugačije nego ovako uživo. Kao i prethodnih godina, Art Studio promišlja i o aktivnostima za najmlađe, te su za njih predviđene 3 radionice u Dječjem vrtiću Pula, Dječjem vrtiću Petar Pan u Vodnjanu te Dječjem vrtiću Medulin. Kod njih smo pokušavamo da i oni kroz neku možda pojednostavljenu radionicu, pojednostavljeni rad, isto probaju te nekakve tehnike tog tradicijskog zanata, u biti zbog čega su i nastali svi ti dani stvaralaštva prije 13 godina. Radionice su već gotovo popunjene, a prijave za grupe u kojem je ostalo mjesta moguće su putem Facebook i Instagram stranice Art Studija.